Malo sam razmišljala o drugim predmetima od drva u eksterijeru. Znam, posude za cvijeće, na primjer, ali i ograde, vrata, kutije za dječje igračke, kućice za pse, ljestve za biljke penjačice. Mogli bismo početi s ovom klupom, može? Može. Dobro, imamo upravo proizvod za tu namjenu. Impregnacija s voskom za vanjsku stolariju, ona sa zelenom trakom, nemoj zaboraviti. I još jedan izum iz laboratorija Renner. Bravo, naučila si! Impregnacija s voskom na bazi vode štiti tvoju klupu od vlage i UV zračenja. Znaš li koja je glavna osobina ovog proizvoda? Koja? Ne ljušti se, nego se vremenom troši. Zahvaljujući toj osobini, jednom kada se potroši, može se obnoviti bez brušenja. A dobro, ali ako ja želim obrusiti površinu? Možeš, ali ako to ne uradiš, uspjeh je zajamčen. Super, onda ću si uštediti vrijeme. Impregnaciju s voskom možeš nanijeti do 3 puta, ovisno o stupnju željene zaštite. Koliko moram čekati između prvog i drugog nanosa? 1 do 2 sata. Nakon toga, kada završiš, primijetit ćeš da voda jednostavno klizi s klupe. Život je doista lagodan uz Rio Verde proizvode. Da, lagodan i jednostavan. Sada se opusti. Hvala. Sigurno, mi mislimo na sve.